pozdrav našem saborskom zastupniku i kandidatu za premijera Nikoli Grmoji što nas je došao podržati ovdje u Slavoniji. Moje ime je Josip Skočebušić, županijski sam vijećnik Mosta u Skupštini Osječko-baranjske županije i koordinator Mosta za ovu županiju i također nositelj liste u 4. izbornoj jedinici Mosta i Hrvatskih suverenista. Svjedoci smo svi loše situacije u našem kraju, u Slavoniji i Baranji, posebno što se tiče demografije. Veliki broj ljudi je iselio u posljednjih nekoliko godina, mladih ljudi, mladih obitelji. Velika inflacija nas je pogodila, imamo danas i statističke pokazatelje koje su izašli od 4,9% inflacije u Hrvatskoj, što se najviše osjeti ovdje kod nas, gdje su i najniže plaće naših građana. Svjedoci smo također i politika koje nam se nude sada u izbornoj kampanji, a najviše se ističu dvije politike. Jedna takozvana desna politika koja nije desna i nije domoljubna i nije suverenistička i jedna takozvana lijeva politika s druge strane koje su dovele ovu našu zemlju i Slavoniju i Baranju u jako lošu situaciju, uzrokovali ovo iseljavanje i pad životnog standarda građana. Poznato je da su Osijek i Slavonija nekad bile perjanice gospodarstva ovoga kraja, industrijske proizvodnje koje je uništeno, a stanovništvo zbog nezaposlenosti raseljeno. Mi nudimo nove ljude, nove politike, nove programe koji će vratiti stari sjaj Slavoniji, Baranji i gradu Osijeku. Iz našeg kvalitetnog programa koji su pohvalili brojni stručnjaci možemo izdvojiti ključne mjere što se tiču demografije za koju smatramo da je najbitnija za opstanak naše države i opstanak naroda, jer bez djece neće biti niti nas.